Dubrovački SDP-ovci na čelu s dogradonačelnikom Nikom Šaljom, koji je ujedno i kandidat za gradonačelnika, organizirali su druženje u silvestarskoj noći. Stara godina je, kažu SDP-ovci, bila uspješna, ali u novoj očekuju puno više, a to je osvajanje izbora u svibnju. Šalja je obećao puno bolju vlast. I odgovornija, i transparentnija, i moram to reći, poštenija, značajno, jer do sada nismo baš bili svjedoci toga. Puno se govorilo, proklamiralo, ali poslije toga su se pokazala prava lica i nije to bilo ono što se obećavalo. Ono što ja za sigurnošću mogu tvrditi, što mogu govoriti, to je da će biti stvarno jedan predan, pošteni rad na korist svim građanima i definitivno grad moramo vratiti građanima, a ne da grad bude sam sebi svrha i da radi nešto što gradska uprava misli. Moramo se otvoriti građanima i konačno ih početi slušati bilo i razmišljanje njihovo i na neki način ostvarivati te sitne, male želje koji naši građani imaju. Preuranjeno najaviti možda neku akciju ili neki potez koji će, ako pobjedite na predstojećim izborima, koje ćete poduzeti? Pa dobro, u ova 2013. znamo da su ti izbori negdje na pola godine, što je možda malo problem u samom radu onaj gradske uprave, ali s obzirom da će to ipak biti djelomično barem jedan kontinuitet, ne u načinu rada, nego u ljudima koji će sudjeluju u vlasti, svakako da će se tih polovica 2013. nastaviti, naravno započeti mnogi projekti, pogotovo na ovoj komunalnoj infrastrukturi, a da će se značajnije pripreme raditi upravo za ovu 14., 15. i 16. gdje će se jednostavno i u drugačijem pristupu izrade proračuna i svega ostaloga na neki način taj drugačiji način vođenja grada i pokrenuti. Prvenstveno tu mislim da ćemo se maksimalno otvoriti gradskim kotarevima i mjesnim odborima koji za sad postoje formalno na papiru, a ta dodatna decentralizacija nikad nije još uvijek zaživila i to će biti jedan od prvih poteza gdje ćemo maksimalno implementirati taj način dodatno decentralizacije vlasti.